Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, dozvolite mi da vas sve srdačno pozdravim i poželim dobrodošlicu na večerašnji prijem u povodu nastupajućih božićnih i novogodišnjih blagdana, a koji je za vas upriličio načelnik općine Vitez gospodin Tomislav Bošnjak Matić. Božić je vrijeme kada se prenose poruke mira, veselja, radosti, tolerancije, kako kroz lijepu riječ, pjesmu, djelo, vizualni događaj. Večeras smo ovdje, dragi prijatelji, da sa vama podijelimo radost na dolazećeg blagdana Božića i nove nam godine. A može li ljepši nagovještaj biti od ovog koji će nam prenijeti vokalna skupina Viteški akordi sa pjesmom Veseli se, Majko Božja. Čas porodila, svojim mlijekom zadojila, Boga malah nam, Boga malah nam. Jesi noćas porodila, svojim mlijekom zadojila, Boga malah nam, Boga malah nam. Dao da možemo Božić provesti, bez duševne i tjelesne polje bolesti, a po smrti svim pak dao, kako nam je obećao, vječne radosti, vječne radosti. Vječne radosti, vječne radosti. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji,
Dozvolite mi da vas sve srdačno pozdravim i poželim dobrodošlicu na večerašnji prijem u povodu nastupajućih božićnih i novogodišnjih blagdana, a koji je za vas upriličio načelnik općine Vitez, gospodin Tomislav Bošnjak Matić. Božić je vrijeme kada se prenose poruke mira, veselja, radosti, tolerancije, kako kroz lijepu riječ, pjesmu, djelo, vizualni događaj. Večeras smo ovdje, dragi prijatelji, da sa vama podijelimo radost na dolazećeg blagdana Božića i nove nam godine. A može li ljepši nagovještaj biti od ovog koji će nam prenijeti vokalna skupina Viteški akordi sa pjesmom Veseli se, Majko Božja. Godina, poruke koje se zašlju isključivo su vezane za radost, za mir, za nadu, za ono što ljude održava u životu, omogućava kao neko bolje sutra. Ja se nadam da ćemo svi skupa iskoristiti ovo vrijeme, zapitati se što smo to u ovoj godini napravili da taj život naš bude i radostan i dobar, da imamo nade u ono nešto što se zove bolje sutra, čemu smo mi to i kome smo mi to doprinijeli. Znači, šta bi odgovorili kad nas budu pitali što smo ovoj godini napravili za to kasno. Naravno, kraj je kalendarske godine, ovdje će se više ishoditi neke materijalne stvari, materijalne aventure, da vidimo kakva je to ona bila, što smo to propustili ostvariti, što smo ostvarili u nekoj većoj ili manjoj mjeri od onoga što smo zamislili. Biće naravno komentara tipa bila je loša, bilo je teško, neke zloguke slova će kazati, bit će još i gore. Da smo neke stvari napravili, a neki će kazati, moglo je sigurno drugačije, i pravo su sigurno moglo drugačije. Da je moglo bolje, vjerojatno jest. Kažu da i 90 nešto posto ljudi uvijek misli da baš ne idemo u pravom smjeru, a opet kažu da 94% misli da oni sami nisu baš nikako odgovorni za sve to. Sve su to stvari, kažem, koje bi trebali pomalo ostaviti ovoj ovdje godini, neke stvari od njih analizirati za novu godinu, obećati, da ćemo malo više oslanjati se na sebe i na svoje snage, na svoj rad, na svoju pamet, a malo manje očekivati da nam dođe neko sa strane i riješi naše probleme. Također očekivati u idućoj godini da možda malo manje koristimo zamjenicu ja, a malo više zamjenicu mi. Da se prepoznamo kao zajednica koja nešto zajedničkim snagama, zajedničkim svojim naporom, radom, zajedničkim planiranjem može ostvariti. Da možda malo i glagol imati zamijenimo malo glagolom biti, pa u odnosu malo ja imam, zamijenimo malo više s ono mi jesmo, da ta priča vezana za društveni život koji pokušavam organizirati na ovoj općini bude prožet malo više zajedništvom i malo više tim nekakvim vagom koji kod nas zaista opisuje dobro stanje, a to je ono biti srti u narednom vremenu koje dolazi. Jedna od stvari koju ću poželiti, pored svega ovoga što sam malo ispričao, nabrojao, znači pored onih standardnih puno sreće, zdravlja, neki kažu para ili uspjeha, ja ću nam poželiti da u idućoj godini okrenemo se malo više radu, a malo manje priče i ovim ću lagano završavati, da ono što budemo planirali raditi, nadam se da će biti na dobro svih. I još jedan put iskoristit ću priliku da svim onim koji slave Božić, čestit Božić svim stanovnicima općine Vitez, zaželim sretnu i uspješnu 2017. godinu i da sve ono što budemo radili bude na dobro zajednici. Hvala vam još jednom na dolazku, živim i zdravim. Zahvaljujemo načelniku na lijepim riječima i upućenim čestitkama, a u narednim trenucima uživat ćemo glazbeni numeri koji su za vas večeras pripremili članovi Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Vidite, istočnije orkestar harmonika koji djeluje pri ovom društvu pod ravnanjem profesorice Gordane Ulić. Večeras će nam izvesti Štrausov Radetski marš. Poslušajmo.
Božića i novi godine. Predsjedniče, izvolite. Nisam mislio da će razdržati govor samo u puti riječi dobrodošlice i da želite vam dobroveći, ali moram se osvrnuti na izlaganje načelnika i reći jednu, citirati jednog naučnika, Henry Ford je rekao, što raditi zajedno je uspjeh. Znači, ova općina može krenuti i država putem prosperiteta i napretka jedino da udružimo zajedno snage i krenemo u bolju budućnost. Poštovani načelniče, poštovani ministri, zastupnici i ostali gosti i prijatelji, iskoristio bih priliku da zaželim dobroveće i da svima izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da svima svim pripadnicima katoličke vjeroispovijesti zaželim blagdan Božić, da ga provedete u miru, zdravlju i blagostanju sa vašim najljubljivima. Također, svima nama koji slavimo novu godinu, poželio bih sretnu i uspješnu 2017. godinu u nadi da ćemo ostatak večeri provesti ugodnom druženjem. Vojko Cvanić. A mi ćemo ponovo uživati u notama još jedne prelijepe božićne pjesme u izvođenju naših viteških akorda u to vrijeme godinišnje. Uvijek! Potrebni.
Obiđimo ih i ponesimo svjetlo Božića i nadu za bolje sutra i u njihova srca i u njihove domove. Sa ovom lijepom porukom priveli smo kraju oficijalni dio programa. U zahvalu za vaš dolazak još jednom svima vama koji slavite blagdan Božića želimo čestit, blagoslovljen i vesel Božić, a svima nama zajedno želimo svako dobro u nove 2017. godine. U zvuke našeg glazbenika Ivana Pavlovića ostavimo na prigodnu dominu. Laka vam noć i ljubav. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji,